djevojčici i dječaci, dobar večer, dobro nam došli na još jednu maškaranu festu ovdje u nas u gradu. Eto, mi se i večeras, umjesto da se karamo, maškaramo i divertiškamo se, ili tako? A kako večeras, tako i ovih još nekoliko dana do čiste srijede. I to večeras uz nacionalni albanski cirkus u kojem ste već znali uživati i večeras ćete, zar ne? Da. Ali, kako je red, najavit ćemo mi sutrašnji program. Dakle, sutra ujutro, draga dječice, mame, tate, djedovi i bake, albanski nacionalni cirkus ponovno će biti ovdje na Stradunu, zabavljat će vas i s vama će raditi radionice u njihovim artističkim, žonglerskim i ostalim ovim cirkusnim aktivnostima u kojima ćete uživati, a sigurno ponešto i naučiti. Sutra poslijepodne još jedna festa maškarana za vas, Ice Teen Party, naravno na klizalištu u Gospinom polju u 16 sati. Dođite, kližite, zabavite se, uživajte. Za one nešto veće odrasle, sutra navečer najavljujemo drugo izdanje Dubrovnik Karneval Festa uz 15 potpuno novih karnevalskih pjesama u 20 sati u hotelu Libertas Rixos. I nakon toga još jedna sjajna maškarata tradicionalna u našemu gradu. Riječ je naravno od ove godine o kapetanskom balu, a po tradiciji naravno maškarati odmora. No to nije sve. U nedjelju ponovno kao i uvijek za naše najmlađe, one od 0 do 7, ovdje na Stradunu i u Lazaretima maškarata naša pačenda od malih maškara, da bi u ponedjeljak školarci, vidim ima vas i takvih ovdje večeras, dakle u ponedjeljak maškarani školski dan, skoro 2000 naših maškaranih školaraca prodefilirat će ako nam nebo dopusti Stradunom, a potom se i zabavljati u Revelinu ili Leverinu.